Kako bi se osiguralo lakše prometovanje autobusa javnog gradskog prijevoza duž Pulske ulice Rimske centurijacije, koje je otežano zbog uzdignutih ploha za usporavanje prometa, pristupilo se zamjeni istih novim jastučastim usporivačima prometa i pratećom signalizacijom. Na terenu je bila i naša TV ekipa. U sklopu nove organizacije prometa izvršit će se sanacija dijela prometne površine gdje su uočena udubljenja i pukotine, te će se izvesti i rampe za osobe smanjene pokretljivosti na pješačkom prijelazu netom prije raskrižja Nobileove i ulice Rimske centuracije. Radove će izvođač Cesta d.o. izvesti u periodu do 2. rujna i to po fazama kojima će biti prilagođena prometna regulacija. Za vrijeme svih faza obilazak je osiguran od ulice Rižanske skupštine preko Karlovačke ulice na Stankovićevu. U prvoj fazi, koja se dijeli na period od 8 do 16 sati, predviđeno je zatvaranje ulice Rimske centurijacije od raskrižja s ulicom Rižanske skupštine do Stankovićeve ulice. Nakon radnog vremena zatvoreno raskrižje jednosmjerne Nobileove ulice s ulicom Rimske centurijacije će se pustiti u promet pod gradilišnim uvjetima. U drugoj fazi predviđeno je zatvaranje ulice Rimske centurijacije od raskrižja s Nobileovom ulicom do Stankovićeve ulice. A u trećoj fazi bit će zatvorena ulica Rimske centurijacije od ulice Eugena Kumičića do Stankovićeve ulice. Dodajmo još kako od danas autobusi koji prometuju na liniji 6, Jadreški, Valkane, Jadreški, neće prometovati ulicom Rimske centurijacije, već će koristiti Zagrebačku ulicu za prometovanje u smjeru Valkana. U smjeru Jadreški autobusi će prometovati uobičajenom trasom. Zamjenska stajališta za ona u ulici Rimske centurijacije bit će u Zagrebačkoj ulici. Mole se svi sudionici u prometu na dodatan oprez i poštivanje privremene regulacije prometa.